Često govorimo o prosječnim mirovinama, no pravi statistički pokazatelj siromaštva su medijani. Medijani označavaju vrijednost koja dijeli pojedinu populaciju na pola. Tako polovica umirovljenika prima manje mirovine, a polovica više od iznosa medijana. Prosječna je mirovina za umirovljenike prema Zakonu o mirovinskom osiguranju za lipanj 413,99 eura, ali je medijan 388,52 eura. To znači da polovica umirovljenika po redovitim propisima prima manje od 388,52 eura, a druga polovica više od tog iznosa. Ako pribrojimo mirovine djelatnih vojnih osoba, branitelja i pripadnika HVO-a, dolazimo do prosječne mirovine za lipanj od 447,49 eura, dok je medijan mirovina 408,76 eura. To znači da će polovica umirovljenika primiti manje od 408,76 eura, te da u Hrvatskoj živi više od 50% starijih osoba s prihodima ispod linije siromaštva, koja je utvrđena na 424,71 euro. Više o medijanima i prosječnim mirovinama možete čitati na portalu Mirovina.hr.